Lijep pozdrav. U današnjem videu šivamo ovu ninja potkapu. Ovako. Tako ona izgleda. I sad ćemo da je radimo na plata. Znači, dužina nam je ovdje 38 cm. Povućemo liniju. Ovako. Nadam se da se vidi. Znači, na ovom platnu je malo teže to crtati, ali hajde. Širina nam je ovdje 23 cm, ovako. Onda ćemo odavde ka dole spustiti 23 cm, označiti ovdje. I sad ćemo ovako. Znači, ovdje ulazimo 3 cm. Ovako. Ovdje spuštamo isto 3 cm. Ovako. Ovdje isto 3 cm unutra. I sad, vi možete ovdje malo da pravite ko ima više kose, znači da može pravi može veći ovaj oblik za glavu, ovako ide i onda ovdje gore i odavde isto, znači da to sebi lijepo nacrta da dobije oblik glave ovako. Znači, ovdje možete manje, možete raditi više, možete ovako, pa onda ovdje uđete i ja ću, znači ovo neću, ja ću ovaj raditi oblik. Znači, to je sad na vama kako ćete vi da se vi iscrtate. Onda ovdje dole, znači idete malo ravno i ovdje dole izlazite. Što vam je dole šire, znači na vratu imate veći obim. Ovdje na ovom dijelu isto 23 cm, ovako, i isto uvlačite unutra, ovako, da bi znači dobilo oblik, i ovdje isto malo dole unutra, ovako, i vamo možete izlaziti koliko hoćete. Sad je to, znači prvo idete unutra, ovako, i onda izlazite vamo napolje. Ovo sad zaboravite. Znači ovako. Tako. Znači ja ću odavde. Do ovog je 3. Onda idemo malo ovako. Znate kako oblik kape izgleda. Tako ćete i vi ovdje spuštate. Ovdje je podbradak. I ovdje da... Znači treba vam bar 22 cm. Tako to izgleda i sad spojimo sve ovo ovdje i ovo ovdje i onda ćemo ubacivati one dijelove. Tako to izgleda. I sad ćemo ovdje, znači prednog platna. Ovako prelomite jednom, pa još jednom za podbradak. Znači treba nam nekih 10 cm.
ovako i visine 5. I sad samo ovako. I to će nam biti popradak. Podbradak i sad nam treba isto i gore na čelu. Vi na čelu možete raditi iz dva dijela, znači ono da se preklapaju, a ja ću raditi iz jednog. Znači prelomite platno jednom, pa prelomite platno opet. Visine ćemo staviti 8 cm, a širine 11. I ovako. Ovako. I sad imamo i na čelu. Okrenemo lice na lice. Znači vi ako hoćete dva, onda stavite i oni se onda preklapaju. Znači ide jedan ovako, drugi ovako. Idemo sad, idem da sastavim ovu kapu, pa se vraćamo ubacivanjem ovih dijelova ovdje. Znači ovako, ovaj manji dio, nađete sredinu. I na šav. Ovdje. I onda šijemo na ovu stranu i na ovu stranu do kraja. I tako ćemo isto i gornji dio. Vi možete staviti odmah i možete se tako i odlučiti koji će vam biti gore, koji će vam biti donji. Gdje ono na preklopu. Znači ovako. I možete izjedna da ne morate dva put šivati. Znači stavili smo sad ovaj i onda nađemo sredinu pa ćemo tako odozgo i ovaj drugi dio. Isto lice na lice, sredina. I vidite sad kad budete išli znači vamo, ovdje će vam se malo preklopiti. Neki centimetar. Ako stavite više, preklopit će vam se više. Ako stavite manje, onda manje. Ali recimo ovdje ovako. 1-2 cm. I tako isto i na drugoj strani. I kad budete šivali, znači pazite da vam uhvati mašina sve slojeve. I znači sad i na ovom dijelu. Ovako. I znači sad ćemo u krug sve na ovo prošiti i to bi bilo to. Znači ovako, pazite kad budete sad šivali, spajali, znači da vam sve slojeve uhvati i pazite na igrice da ne bi mašinu pokvarili još. I polako.
Znači uvijek pazite da uhvatite sve slojeve, jer zna se desiti da pobjegne malo. Sad ću vam pokazati na lutki kako izgleda. Nadam se da sam i ja sve uhvatila. Ovako. Jesam sve. I sad ćemo staviti na lutku. Ovako. Znači, tako izgleda. Vidite, to je preko vrata malo. Ovdje gore isto, ja mislim da je dovoljna širina na čelu. Dovoljna je i ovdje ispod na podbradku. Ovdje, znači tamo oko naspram ušiju. I tako to izgleda. Ovdje ima dovoljno još i za kosu. I tako vam izgleda naša ninja potkapa. Lijep pozdrav, do sljedećeg videa.